Dobar dan, ja sam Mihael i student sam učiteljskog studija u Puli. Dobar dan, ja sam Monika i studentica sam ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Buongiorno, io sono Fabiana e frequento il corso di educazione prescolare in lingua italiana. A sada idemo pogledati naš fakultet. Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti jedna je od sastavnica sveučilišta Jurja Dobrile u Puli, na kojem se osposobljavaju učitelji i odgojitelji za rad u osnovnim školama i predškolskim ustanovama na hrvatskom i talijanskom jeziku. Preddiplomski sveučilišni studij ranog i predškolskog odgoja traje 3 godine, a možemo studirati redovnim i izvanrednim putem. Integrirani preddiplomski, diplomski i sveučilišni učiteljski studij koji traje 5 godina. Možemo izabrati jezik studiranja. Studirati možemo na hrvatskom i in lingua italiana. Možemo izabrati modul engleski jezik ili modul informatika, što se u praksi pokazalo kao prednost pri zapošljavanju, jer učitelji tih predmeta izvode nastavu od 1. do 8. razreda. Nastava na kolegijima izvodi se kroz predavanja, vježbe i seminare, a također nastavu izvodimo putem virtualnih učionica preko sustava za učenje na daljinu Moodle. Nastava se izvodi suvremenim metodama rada, individualnim i znanstvenim pristupom. Tokom cijelog studija omogućen nam je neposredan rad u predškolskim ustanovama i osnovnim školama kroz stručnu praksu i metodičke vježbe. Na taj način razvijamo i njegujemo kompetencije potrebne za rad u odgoju i obrazovanju. Matematika mi nije bila najdraži predmet u srednjoj školi, ali na ovom fakultetu kroz metodiku nastave matematike u sebi sam pronašao maštovitost, inovativnost, kreativnost i emotivnost. Tako da nakon svega naučenog imam drugačiji pogled prema matematici. Sudjelujemo na terenskoj nastavi u Istri, planinarimo i aktivno istražujemo Istru kroz kulturne znamenitosti, tradiciju, jezik i obilježja zavičaja. Također sudjelujemo na terenskoj nastavi u ostalim dijelovima Republike Hrvatske, ali i u susjednim europskim zemljama, u Italiji i Sloveniji. Na predškolskom studiju na talijanskom jeziku je manja skupina studenata, čime nam je omogućen individualan pristup. Profesori su pristupačni, dragi, a mi studenti smo povezani i osjećamo se kao mala obitelj. Profesori nas uključuju u rad lokalne zajednice i aktivnosti različitih udruga kao što su sajam knjiga za djecu Monte Librić, promociju znanosti putem festivala znanosti i festivala matematike. Izložbe likovnih radova prikazujemo u školama, u gradskoj knjižnici i drugim javnim prostorima. Sudjelujemo u osmišljavanju i provođenju koncerata s vrtićkom i školskom djecom, te u natjecanju zborova. Uključujemo se u organizaciju natjecanja u informatici, matematici i sportu. Uključujemo se u znanstvene i stručne projekte nastavnika, sudjelujemo u organizaciji i provođenju znanstvenih i stručnih konferencija. Dodatno se usavršavamo na stručnoj praksi i studentskoj razmjeni izvan Republike Hrvatske putem Erasmus Plus programa. Svake godine naši najbolji studenti mogu dobiti dekanovu i rektorovu nagradu. U školama i vrtićima, a možemo raditi i u različitim udrugama, organizacijama i ustanovama koje se bave djecom. Moja prva ljubav je glazba. Harmoniku sviram od 7. godine, no kroz odrastanje osjetila sam poziv za odgojiteljicu. Ovdje mogu spojiti 2 ljubavi u jednu. Svi studenti imaju mogućnost svirati instrumente u glazbenoj učionici, a na fakultetu sudjelujem u zboru. No, osobno mi je važno zajedništvo koje kroz mnoge aktivnosti postižemo. Ako voliš pričati priče nestrpljivoj djeci, pisati pjesme, skakutati po deci, slikati na papiru zamišljajući igru živu, modelirati u glini, čitati u tišini, računati bez straha, svirati i pjevati dok ne ostaneš bez daha, kroz igru istraživati i svaki dan nešto novo otkrivati. Dođi na naš faks studirati!